On vrijeđa gospodina Žikića. Tko je gospodin Žikić? Tko je Žikić? On pita ko je Žikić. Znači, tko je Žikić? On pita ko je Žikić. Znači, on vrijeđa gospodina Žikića. Tko je gospodin Žikić? Ne te bijeli barak, ja ću klatiti, god budemo ga pijeti. Sigurno, to je sigurno, to je sigurno. Sigurno, dječki put. Tko je Žikić? On pita ko je Žikić. Znači, Ne te bijeli barak, ja ću klatiti, god budemo ga pijeti. Sigurno, to je sigurno, to je sigurno. Sigurno, dječki put. on pita ko je Žikić. Znači, on vrijeđa gospodina Žikića. Tko je gospodin Žikić?